razvoj rekreacijsko-sportskog centra Jarun. Može da maknemo sad, mislim da to nema smisla. Stvarit ću buku pa možda bolje da maknemo. Ajmo, možemo? Pardon, reklamirao sam stranku izborne kampanje, ispričavam se. Ok, evo danas smo htjeli, s obzirom da imamo naredbu vezano za promet na Jarunu u javnom savjetovanju, htjeli smo danas komunicirati javnosti malo više o modelu novog prometa unutar rekreacijskog sportskog centra Jarun, ali isto tako i našim planovima za daljnji razvoj Jaruna. Evo, odmah pozdravio na početku direktora ustanove za upravljanje sportskim objektima, isto tako sve kolege iz gradskog ureda za sport i obrazovanje i sve druge iz ureda za mjesto samouprave promet i sve druge kolege iz gradske uprave. Naime, evo da malo podsjetimo, znači prošle godine je prvi puta, znate da je za univerzijadu napravljen Jarun i prvi puta u povijesti od kad je napravljen je prošle godine obnovljena aleja Matije Ljubeka, znači ova cesta oko cijelog Jarunskog jezera, dužina 6,3 km, 56 tisuća kvadrata i ti radovi na obnovi te aleje Matije Ljubeka, prvi puta u povijesti od kad je uopće Jarun napravljen, su bili primarno financirani iz Fonda solidarnosti Europske unije i to 2,3 milijuna eura, a grad je iz proračuna osigurao još dodatnih 556 tisuća eura, znači oko pola milijuna eura. I tom investicijom, tada kad smo to otvorili, smo najavili brojne aktivnosti za unapređenje samog Jaruna koji je bio devastiran, ja bih neću reći devastiran možda, ali sigurno zanemarivan desetljećima u odnosu na vrijednost kakvu ima za građane grada Zagreba i resurs kakav ima kao glavni sportsko-rekreacijski centar u gradu. Tada smo isto tako najavili na Dan planeta Zemlje, prošle godine, da ćemo za godinu dana jezero Jarun preoblikovati u pješačku zonu. U tom smislu, isto tada smo, i moram to reći isto tako zaključkom kluba SDP u gradskoj skupštini, pokrenuli određene studije, dvije studije. Jedna studija se bavi općenito razvojem Jaruna, kako bi se mogao napraviti novi urbanički plan uređenja. Inače, urbanički plan uređenja Jaruna je započeti još početkom 2000. godina i 2006. godine napravljena prva studija na temelju koje se treba napraviti novi urbanički plan uređenja i to se nikad nije napravilo. Znači 20 godina se odustalo, prije 20 godina se odustalo od uređenja Jaruna i mi želimo to na neki način tu povijesnu nepravdu ispraviti. I zato danas ne ponovi ono što se desilo na Trakošćanskom jezeru. Mislim da svi znate o čemu pričam i to se ne smije. Je bio ograničen pristup automobilima, odnosno bio zabranjen promet za automobile bez dozvole. Mi smo u zadnji godinu dana prepolovili broja automobila koji su ušli na Jarun. Znači još jedno, iako je samo jedan vikend u mjesecu bio ograničen promet za automobile, prepolovio se broj ulazaka automobilom na jezero Jarun, tako da očito da građani to prihvaćaju. I da bez obzira što to nije bilo zabranjeno cijelo ovo vrijeme, su građani već počeli ulaziti na Jarun bez automobila. Ma koji su do sada ulazili automobilom, ta nova parkirna mjesta će ostati besplatna na ulazu. Time želimo i dalje poticati ljude da, naravno, dolazi što više javni prijevoz do samog Jaruna, ali opet ono što nam je ključno, da više nemamo automobile koji kruže stalno oko jezera, a posebice da nemamo one situacije koje su svima, čini mi se, svima. Mnogim građanima koji su napisali išli jako na živce, to su čak i neke utrke i neke brze vožnje u noćnim satima ili i čak i nekada u popodnevnim satima gdje imate obitelji sa djecom, pored njih prolaze skupocjeni automobili koji idu od obližnjih kafića, znači takve stvari će postati prošlost.